Pozdrav ljudi, ja sam Kešo. Htio sam reći da sam ja novi youtuber. Imao sam jedan kanal Luki Kešo i on je propao. Znači ovo će biti novi, neće više biti novih igrica, bit će nove igrice. Očekujte tek tamo u februaru možda. Ovaj ću svoj kanal prebaciti na kompjuter, s kojima ćemo praviti neki imeri. Rekao sam u mom klipu na prva dva klipa, zapišao sam kako se ovaj zove. Evo tačno ovdje dole piše da ja sam taj, a nije baš novi youtuber, imao sam već 6 pretplatnika, ponovo se preplatiti. Da znate da je ovo moj novi kanal, isto se zove Luki Kešo i druge slike. Biće igrice, kako sam tako gdje. Ja sam htio još reći, za kvartera neće biti, sam ću biti sam htio poboljiti klipom, da bude Skyblock, najvjerovatnije je trebalo biti na onom kanalu i eto ga, a mi se vidimo u sljedećim narednim klipovima koji će biti novi, neće više biti onoga bez veze.